Poštovani gledatelji, dobar dan. Evo što danas donosimo u vijestima Libertas televizije. Poseban doživljaj na najljepšem dubrovačkom otoku. Jugaši stigli doma, vitrina za medalje sve punija. Stručnjaci odgovarali na pitanja roditelja o ospicama. Blagdan je Tijelova. Za katoličku crkvu Tijelovo se obilježava u spomen na ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak. Posebno svečano bilo je danas na Lopudu. Tamo je bila i naša ekipa. Detalje donosimo nešto kasnije u temi dana, evo ukratko i na početku. Lopud je u 15. stoljeću već imao samostan male braće i samostan dominikanac. I budući da je bio i župnik, župna crkva je ovo gore u Šunju, i svijet se okuplja u župnoj crkvi. Ali onda su htjeli proći cijelim otokom, od crkve do crkve, od samostana do samostana. I onda su se natjecali ko će ljepše urediti, uresiti svoju ulicu, ko će ljepše dočekati Krista pod Euharistijom i kako će se svečanije. I od tada datira ovo što imamo. Dubrovački plavci ne miruju. Uz ovaj svakodnevni dio posla koji je vidljiv na ulici ovih dana, završeno je kriminalističko istraživanje iz područja gospodarskog kriminala. Nastavljaju se privođenja u Vila Palmu. Ovaj put djelatnici policijske uprave Dubrovačko-neretvanske istraživali su kaznena djela teška milijune kuna. Više mjesečnim opsežnim kriminalističkim istraživanjem policijskih službenika ove policijske uprave rezultiralo je podnošenjem prijave protiv trojice hrvatskih državljana za više kaznenih djela iz oblasti gospodarskog kriminaliteta. Isti se sumnjiče da su počinili niz djela prijevara u gospodarskom poslovanju, zlouporaba povjerenja u gospodarskom poslovanju, kao i krivotvorenje službene isprave i povreda obveze vođenja trgovačkih i poslovnih knjiga. A spomenuta kaznena djela oštetila su niz fizičkih i pravnih osoba za više milijunske iznose. Sumnjiče se da su navedenim kaznenim djelima oštetili dva trgovačka društva i 13 fizičkih osoba za novčani iznos od preko 11 milijuna kuna. Prvo osumnjičeni 56-godišnji muškarac je tijekom jučerašnjeg dana uhićen i tijekom ranih jutarnjih sati priveden pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave. Kako neslužbeno doznajemo, privedeni gospodarstvenik je iz građevinarske branše, a cijela istraga je nastala zbog izgradnje stambenih objekata u Župi Dubrovačkoj. U Narodnoj knjižnici grad sinoć je održana tribina o ospicama na kojoj su sugrađani imali priliku postavljati pitanja stručnjacima upravo na ovu temu. Visoka temperatura, opća slabost, suzanje očiju i kašalj samo su neki od prvih simptoma ospica koje su ovih dana izazvale strah među Dubrovčanima, osobito zbog činjenice da je upravo u našoj županiji najlošija procijepljenost. I to traje 3-4 dana i nakon tog perioda izbije osip. U tom prvom kataralnom stadiju zapravo nije toliko specifičan, premda onaj koji ima iskustva već i tad, pogotovo ako imamo epidemiološku situaciju, već se i u tom periodu može prepoznati da bi se radilo o ospicama. Mi imamo još jedan znak u usnoj šupljini, te kao bijeli enantem u usnoj šupljini po kojem prepoznajemo prije nego što izbije osip. A naravno kad izbije osip, onda on ima svoj neki tipični slijed, tipični izgled i tada je poprilično već svima jasno o čemu se radi. Nakon što je potvrđen slučaj ospica u Dubrovniku, ova tema izazvala je veći interes javnosti, a osobito kod roditelja. Tim povodom sinoć u čitaonici Narodne knjižnice grad održana i tribina na kojoj su sudionici mogli predavače pitati sve vezano za ospice, ali i cijepljenje djece. A ospice su relativno opasna zarazna bolest, naravno ima puno gorih i puno manje opasnih, ali svaka bolest koja oduzima živote je opasna, jer tako i ospice koje znamo oduzimaju živote najmanje 1 na 1000, a može i kao što vidimo u Srbiji i češće, tako da svakako su to ozbiljna bolest. S druge strane, za sve koji su cijepljeni protiv ospica stižu dobre vijesti. Nakon cijepljenja, znači čak i nakon jedne doze, ali u pravilu ispitivano je nakon dvije doze koje ste primili, cjepivo, ako ste stvorili titara, preko 95% ih stvori, doživotan je. To je jako važno zato što za neke druge bolesti se mora docijepljivati. Na tribini su roditelje zanimale brojne informacije vezane za cijepljenje i sigurnost njihove djece. A kao što je to povijest već pokazala, najsigurniji način zaštite je upravo cijepljenje kojim je ova bolest bila iskorijenjena.
Jučer je ispred Kneževa dvora svečano predstavljena instalacija autorice Katarine Alamat Kusijanović. Kocka koja se jučer pojavila na Stradunu izazvala je velik interes među Dubrovčanima, ali i turistima. A o čemu se zapravo radi mogli su saznati sinoć na svečanom predstavljanju projekta ispred Kneževa dvora. Pa to je jedna izložbena instalacija koja se naziva Skriveni Trečento. Zašto Skriveni Trečento? Jer je to slikarstvo s kraja 14. stoljeća sa otoka Kolačepa i s otoka Lopuda. Unutar instalacije je prikazana jedna jako interesantna priča, ne o restauraciji, nego o istraživanjima koja su dovela tijekom restauracije do atribucije ovih slikara. Istraživanja su obuhvaćala brojne aspekte, ali su i otkrila brojne detalje o slikarima, te pored samog naziva Skriveni Trečento, sam projekt otkriva i dio skrivene restauracije. A razlog zašto je na Stradunu je da se svi s njom sudare, a htjela bi da je ljudi vide, da je zainteresira, da je se približe i ne da ih ona zarobi i da im pokaže kakva je ta baština, ali da ih uvede u taj svijet. Inače, ovim projektom Hrvatski restauratorski zavod priključio se obilježavanju Europske godine kulturne baštine. Tako smo, zahvaljujući zaista velikom entuzijazmu svih djelatnika restauratorskog odjela u Dubrovniku, predvođenih Katarinom Alamat Kusijanović, uspjeli iznaći način da se baš u gradu Dubrovniku otvorimo javnosti i na ovakav jedan vrlo inovativan način predstavimo te naše konzervatorsko-restauratorske radove koji su vrlo često nedovoljno vrednovani jer se odvijaju unutar zidova radionica, tako da ljudi vrlo često ne vide u stvari koliki je trud potreban da bi sačuvali tu našu baštinu. Projekt koji je sinoć predstavljen rezultat je istraživačkih i konzervatorsko-restauratorskih radova, a cijela instalacija ostaće na Stradunu sljedeća 3 tjedna. U vremenu kada cijelo gospodarstvo ovisi o turizmu, Turističko-ugostiteljska škola Dubrovnik po prvi puta u povijesti pokrenula je akciju Otvorenih vrata. Kako je bilo, zna naša ekipa. Jedna od dubrovačkih odgojno-obrazovnih ustanova koja ove godine slavi svoj jubilej otvorila je svoja vrata svim zainteresiranima. Turistička i gostinska škola Dubrovnik je u jednoj akciji, odnosno jednom projektu promocije ugostiteljskih zanimanja. Ove godine, umjesto da idemo mi po školama, pozvali smo škole da dođu kod nas, odnosno u našu kuću strateškog partnera hotel Valamar Dubrovnik. Nalazimo se danas pred samim početkom prvih dana na ovaj način otvorenih dana Turističke gostinske škole Dubrovnik. Naravno, ova akcija plod je suradnje s dubrovačkim ugostiteljima. Mislim da je ovo dobra ideja. Pridonijeli su ostvarenju ove ideje dubrovački ugostitelji koji su nam donirali sredstva za promociju zanimanja, a onda je nama palo na pamet da mi ta sponzorska sredstva iskoristimo na najbolji mogući način, a jedan od tih načina je upravo da dovedemo sve zainteresirane učenike, sve učenike 8. razreda osnovnih škola, njihove roditelje, nastavnike, kako bi vidjeli što škola nudi, što nudi tržište rada i naravno što se nudi vezano uz stipendije. Turizam i ugostiteljstvo je gospodarska grana o kojoj ovisi ne samo Dubrovnik, već i cjelokupno hrvatsko gospodarstvo. Mislimo da grad Dubrovnik uistinu danas živi od turizma, a trebao bi živjeti i za turizam. Ostvariti karijeru, naći posao, mislim da je u gradu Dubrovniku najlakše i da se najveće mogućnosti pružaju kroz sektor turizma i ugostiteljstva. I ovim mi želimo poručiti svim našim učenicima, dođite u Turističku i ugostiteljsku školu Dubrovnik, ostvarite karijeru u turizmu i ugostiteljstvu. Imamo i programe koji vam pružaju velike mogućnosti upisa na razno razne fakultete. Dobar primjer uspješnog bivšeg učenika, a danas ugostitelja, nije trebalo dugo tražiti. Evo ovdje sam da pozdravim ovu hvalovrijednu inicijativu ugostiteljske škole i udruge ugostitelja. Udruga ugostitelja je prikupila jedan ne takav veliki iznos koji je donirala školi za ovakve neka događanja da se napravi i da se napravi jedno upoznavanje učenika osnovnih škola, da se upoznaju malo sa, evo vidite sami ovdje, sa svim ovim smjerovima u turističko-ugostiteljske škole. Jedna mlada udruga, ja volim to naglasiti, da je to jedna mlada udruga ugostitelja
koja je tek nekih godinu dana u postojanju. Trudimo se, ovim putem pozivamo i druge ugostitelje koji nisu u udruzi da priđu toj udruzi i da zajedno probamo napraviti nešto više za nas, za našu djecu, za naš grad i naravno da na kraju bude i nama dobro, da ne kukamo kao i uvijek, hoćemo li ima radnike, da dočekamo sezone spremne, ali znamo svi da su najbolji učenici ugostiteljske škole Dubrovnika i sam sam učenik te škole i mislim da kad se oslonimo na naše ljude iz našega vrta, iz našega grada, da smo onda najsretniji i najzadovoljniji. A karijera u ugostiteljstvu i turizmu, sudeći po današnjem stanju na tržištu, izbor je o kojem vrijedi razmisliti. Jug Croatia osiguranje nastavlja žetvu trofeja ove sezone. Zagrebačka Mladost kapitulirala je pred momcima iz Gruža koji su osvojili treće prvenstvo Hrvatske. U moru turista na Dubrovačkom aerodromu našlo se i par poznatih lica koja su od sinoć prvaci Hrvatske. Tako je, eto, osvojili smo naslov prvaka Hrvatske i time zapravo ispunili ciljeve za ovu sezonu. Velike čestitke igračima, naravno stvarno su odigrali dobru seriju, pogotovo evo jučer u ovoj utakmici koja nije bila niti malo lagana. Čestitke klubu, čestitke, to je zahvala svim navijačima koji su potegli iz Dubrovnika da bi nas došli pogledati. Eto, zadovoljni smo, sretni, sad ćemo se malo za razliku od prije okrenuti drugim utakmicama, to jest Final 8 Lige prvaka. Neizbježno je pitanje kakva su očekivanja od Final 8. Ciljeve smo ispunili, ali nismo želje. Želje su uvijek velike. Jedan od ponajboljih jugaša ove sezone prokomentirao je sinoćnju utakmicu i sezonu. Pa dobro, evo, stvarno mislim da smo zasluženo osvojili još jedan trofej, mislim da smo dominirali tokom cijele sezone. A može se reći kroz ovu finalnu seriju, eto, osim izuzev te, nažalost, druge utakmice gdje smo malo podbacili, ali dobro, mislim da smo evo, još jednom potvrdili našu dominaciju i evo, čestitam još jednom svim suigračima, trenerima, cijelom klubu na još jednom velikom uspjehu. Sad slijedi period malo manjih napora. Sad ćemo se malo odmoriti, već za 7 dana nas čeka ta utakmica sa Solnokom i pokušat ćemo to odraditi što je bolje moguće i ja vjerujem da imamo šanse za dobar rezultat. Teško je kao temu izbjeći nadolazeću utakmicu u Genoji. Sva tri cilja prije sezone koja su nam postavljena smo ostvarili. Evo sad, taj Final 8 u Genoji nam je nekako nagrada za sve to što smo ostvarili tokom sezone i sigurno da kad već idemo tamo da ćemo pokušati odraditi najbolje što možemo i eto, to nam je nekako kruna sezone, ali idemo tamo bez nekog imperativa rezultata. No, vratimo se današnjosti. Prvaci, dobrodošli doma. Žurne službe na krajnjem jugu imale su pune ruke posla. Izdvajamo tri slučaja. 30. svibnja 2018. godine u 10 sati i 17 minuta Županijski centar 112 Dubrovnik je na zahtjev Opće bolnice Dubrovnik organizirao hitan medicinski prijevoz zrakom za jednu pacijenticu na relaciji Opće bolnice Dubrovnik KBC Zagreb. Let je realiziran helikopterom Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. U Županijskom centru 112 Dubrovnik zaprimljena je dojava o prometnoj nesreći sa ozlijeđenom osobom u ulici od Svetog Mihajla u Dubrovniku. U ovoj nesreći su sudjelovali motor i kombi vozilo. Također danas u Županijskom centru 112 Dubrovnik zaprimljena je dojava o prometnoj nesreći sa ozlijeđenim osobama u Rogotinu na Rogotinskom mostu. U ovoj nesreći sudjelovala su tri vozila. Za vrijeme očevida cesta preko Rogotinskog mosta bila je zatvorena za sav promet, a isti se odvijao za obilaznim pravcima. Blagdan je Tijelova. Za katoličku crkvu Tijelovo se obilježava u spomen na ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak. Posebno lijepo bilo je na Lopudu. Tamo je bila i naša ekipa. Detalje donosimo u temi dana. I ove godine na Lopudu se obilježio Blagdan Tijelova. Uz procesiju mise i cvijećem ukrašene ulice jasno da se radi o posebnom događaju za mještane ovog otoka. Jedna među prvim procesijama u svijetu povodom Tijelova održala se u Zagrebu, a sada se na ovaj način ovaj blagdan obilježava u velikom broju mjesta. Ipak Lopud je po nečemu poseban. Lopud je u 15. stoljeću već imao samostan Male braće i samostan Dominikanac. I budući da je bio i župnik, župna crkva je ovo gore u Šunju i svijet se okuplja u župnoj crkvi.
ali onda su htjeli proći cijelim otokom, od crkve do crkve, od samostana do samostana. I onda su se natjecali ko će ljepše urediti, uresiti svoju ulicu, ko će ljepše dočekati Krista pod Euristijom i kako će se svečanije. I od tada datira ovo što imamo. Naravno, bilo je tu i prekida tradicije zbog ratova i različitih nemirnih povijesnih razdoblja, no mještani još uvijek njeguju svoju baštinu. Procesija je iz crkve Gospe od Šunja do crkve Svete Marije u mjestu, koja sad, nažalost, nije u funkciji jer se obnavlja, pa je sad malo prilagođena situacija. Običaj je da se svaka kuća ispred svoga dvorišta, ispred svoga prolaza posipa cvijećem. Dakle, da Presveto Otajstvo prolazi cvjetnom stazom. A u procesiju idu dječica, male curice koje posipaju isto, a starije gospođe su obučene u skuro. Muški svečano, nekad prije su bili u vestitima, u odijelima. Sad se malo to izvitoperilo, ajmo rije. A izgleda da i mlađe generacije rado sudjeluju u procesiji. Od kuge, glada i rata. Danas sam posipala cvijeće, obučena sam zbog ovog procesije i... Je li voliš to raditi? Da. Jesi li već i prije ovo radila? Da. Radi se o bogatoj povijesti i kulturnom nasljeđu za koje postoje i veliki planovi. Ja imam nekako ideju da bi to trebalo staviti u okvire zaštite, znači, hrvatske kulturne baštine, jer je ovo doista jedinstveno. Ne znam da li ste bili na svim novim otocima, ja nisam vidjela na ovaj način da se obilježava ovaj današnji dan, tako da ćemo i stremiti u tom dijelu, baš da eto, otok ima nešto specifično i da to tako možemo i očuvati. To je bitno, da se tradicija vrati, pa negdje da imamo tu kombinaciju modernog i tradicionalističkog, ali da nas gosti prepoznaju, da nije sve, znate, dođu, popiju, piću i iduća. Jedan od najljepših hrvatskih otoka danas izgleda posebno svečano, a izgleda da ovakvi običaj neće lako nestati dok god postoje ljudi kojima je do njih stalo. Hrvatska je brzo rastuća turistička zemlja u Europi, a za to ima i puno razloga. Hrvatska ima dužu obalu od Portugala i Francuske zajedno, te više otoka od Maldiva. Više detalje o svemu donosimo danas u poslovnim minutama. Rastuće brojke u zemlji u kojoj broj turista 4 puta nadmašuje broj stanovnika bude kontraverze, smatra autor koji posebno apostrofira gužve u Dubrovniku. U Bloombergovu članku se ističe i činjenica da je taj grad poput Venecije i Barcelone prisiljen razmatrati restriktivne turističke mjere. Ispod radara, istodobno pišu u članku, prolazi 5 manje razvikanih destinacija koje ove godine treba uzeti u obzir za ljetovanje. Na prvo mjesto u ovom članku postavljen je Bled, koji je idealan za obiteljska ljetovanja, a slijede Nacionalni park Durmitor u Crnoj Gori, Albanska planina Prokletije, Mostar u Bosni i Hercegovini te Sofija u Bugarskoj. Večeras u kinu Slavica s početkom u 20 sati održat će se plesna produkcija pod nazivom Večer plesnog stvaralaštva. Love Dance and Music u produkciji plesno-rekreacijskog studija Dubrovnik i edukativno-plesne udruge Čudesni koraci. Sutra u Dubrovnik stiže jedan kruzer koji će u grad dovesti ukupno 2646 putnika. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna u Gružu. Danas je prevladavalo sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom. Najviša dnevna temperatura zraka iznosila je 30 stupnjeva. Sutra nas očekuje pretežno sunčano, vrlo toplo i vruće te sparno. Vjetar uglavnom slab, povremeno umjeren zapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka između 19 i 23, a najviša dnevna uglavnom od 27 do 31. Mokošica, Gruži, Gruda 29, Lapad, Gorica, Župa Dubrovačka i Čilipi 28. Najtopliji danas bili su Metković i Vid 30 stupnjeva, Vela Luka, Korčula i Ploče 29, Lastovo i Mljet 28. Zadržat će se povoljne biometeorološke prilike, pa se ne očekuju poteškoće kod meteoropata i kroničnih bolesnika. Nintendo priprema novosti za sve ljubitelje videoigrica. O čemu se radi, pogledajte u rubrici hashtag Libertas TV.
Let's go Pikachu i let's go Eevee dolaze 16. studenog na Nintendo Switch. Ovu vijest Nintendo je objavio utorak te na taj način potvrdio sve dosadašnje glasine. Ove igre igrači će vratiti u regiju Kanto gdje će skupljati 151 izvornog Pokemona. Let's Go Pikachu i Eevee naslovi su inspirirani Pokemonom Yellow, u kojem maskota cijelog serijala tijekom putovanja prati glavnog lika. Nintendo će uz igru izbaciti novi kontroler u obliku Pokelopte. Igrači će kontroler u obliku lopte koristiti kako bi ponijeli svoje Pokemone u istraživanje pravog svijeta, kažu iz Pokemon Company Internationala. Let's Go Pikachu i Eevee također su inspirirani i popularnim Pokemonom Go, koji je postao pravi kultni fenomen kada je izašao 2006. Pokemoni će također biti vidljivi na mapi, što znači da će igrači moći birati bilo kojeg Pokemona kojeg žele napasti, umjesto da čekaju da ih on napadne i zasjede. Igrači će također u igru moći prenijeti 151 Pokemona iz svog Pokemona Go putem Bluetooth veze. I bilo bi to sve u vijestima za danas. Ako ste nešto propustili, svakako pogledajte na našem portalu liberoportal.hr ili nas i dalje nastavite pratiti uživo preko live streama libertas.tv. Svakako ostanite uz program Libertas televizije. Slijedi još jedno izdanje emisije Inbox uz našu Marijanu Matulović i Roberta Žarka. Uživajte u ostatku dana. Do sljedećih vijesti. Lijep pozdrav!